Dragi učenici prvih razreda, lijepo vas pozdravljam na početku ove video lekcije koja nosi naziv Izravna pretvorba i zapis podataka. Moje ime je Mirjana Gačina-Bilin i ja ću danas biti vaša nastavnica. Što ćete danas naučiti? Primjenjivati postupke pretvaranja iz binarnog brojnog sustava u heksadekadski i obrnuto. Analizirati ulogu binarnog i heksadekadskog brojnog sustava u predstavljanju digitalnog prikaza različitih tipova podataka. Ono što će vam biti potrebno za današnju lekciju je sljedeće: bilježnica i olovka, računalo, internetska veza te uređaj s pomoću kojeg je moguće skenirati QR kodove. Danas se u računarstvu rabe položeni brojevni sustavi s nekoliko baza. Najčešći među njima su sljedeći: dekadski s bazom 10, binarni s bazom 2, heksadekadski s bazom 16. Najprije ćemo kratko ponoviti što smo do sad naučili, pa krenimo od binarnog brojnog sustava. Ponovit ćete ga igrajući Tetris. Kada pokrenete igricu, dobit ćete ovakvu sliku na zaslonu. Potrebno je uraditi sljedeće. Znači, ako se s desne strane pojavi decimalni broj, poput broja 7 na slici, onda označite narančaste kvadratiće koji se nalaze u istom retku, a imaju odgovarajuću binarnu vrijednost. Naprimjer, krajnje 3 desne nule. Međutim, ukoliko se s lijeve strane pojavio binarni broj, poput ove 4 jedinice označene ljubičastom bojom, upišite odgovarajuću decimalnu vrijednost u zeleni kvadratić s desne strane u istom retku, dakle kao što je broj 15. Vrijeme je da nakratko zaustavite video lekciju, skenirajte QR kod sa slajda ili upišite navedenu web adresu. Zaigrajte igricu binarni Tetris koju ćete pronaći na prikazanoj poveznici. Pokušajte osvojiti 500 bodova i zatim nastavite dalje s video lekcijom. Heksadekadski brojevni sustav se sastoji od 16 znamenki, pa će mu baza biti 16. Znamenke su redom 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i sad dalje znamenke 10, 11, 12, 13, 14 i 15 nisu znamenke, već su to dvoznamenkasti brojevi i stoga ih moramo zamijeniti nekim novim simbolima koji će preuzeti njihove vrijednosti. A to su slova A, B, C, D, E i F. Došli smo i do prvog zadatka koji glasi koji od navedenih zapisa brojeva nije točan. Promislimo o znamenkama brojevnih sustava te riješimo zadatak metodom eliminacije. Pod A i pod C su zadani brojevi iz binarnog brojevnog sustava i znamenke su odgovarajuće. Znamenke su 1 i 0. Pod D je zadan broj iz heksadekadskog brojevnog sustava i znamenke su također odgovarajuće. Međutim, pod B imamo broj 16A8 koji bi trebao biti broj iz dekadskog brojnog sustava, međutim znamenka A ne odgovara dekadskom brojnom sustavu, dakle točno rješenje je B. To jest broj pod B nema točan zapis broja. Slijedi pretvorba iz heksadekadskog brojnog sustava u dekadski brojevni sustav. Heksadekadski broj 3CA prikažimo u dekadskom obliku. Zapisali smo 3CA po bazi 16 i dopisali smo mjesne vrijednosti 0, 1 i 2. Kao i kod primjera za oktalni broj, tako i ovdje svako mjesto u zapisu broja ima svoju težinu. Znamenka A ima težinu 0, znamenka C ima težinu 1 i znamenka 3 ima težinu 2. Pripazimo pritom da znamenka A ima vrijednost 10, a znamenka C, znači ide A, B i C, dakle znamenka C ima vrijednost 12, pa ćemo u sljedećem koraku, kad budemo raspisivali
vrijednost broja 3CA pomoću umnožka znamenki i težina, umjesto C pisati 12 i umjesto A pisati 10. U sljedećem koraku iskvadriramo 16 na kvadrat, pomnožimo sve navedene faktore, zbrojimo potrebne brojeve i dobijemo konačni rezultat. Dakle, vrijednost heksadekadskog broja 3CA iznosi 970 u dekadskom brojevnom sustavu. Slijedi pretvorba iz dekadskog brojevnog sustava u heksadekadski brojevni sustav. Dekadski broj 3564 prikažimo u heksadekadskom obliku. Podijelimo ga sa 16, rezultat dijeljenja je 222, a ostatak pri dijeljenju je 12. Sada 222 ponovno podijelimo sa 16, rezultat je 13, a ostatak pri dijeljenju je 14. Uzmimo broj 13, broj 13 podijelimo sad opet sa 16, rezultat dijeljenja je 0, 0 puta 16 je 0, do 13 je 13, ostatak pri dijeljenju je 13. Pogledajmo sad malo te ostatke pri dijeljenju. Broj 13, broj 14 i broj 12. Ostaci pri dijeljenju bi trebale biti znamenke novog brojnog sustava u koji smo željeli otići. Međutim, 12 ne postoji kao znamenka. 12 je dvoznamenkasti broj u heksadekadskom brojnom sustavu. Sjetimo se ranije da smo rekli da nakon broja 9, nakon znamenke 9 smo uveli slova A, B, C, D, E i F koji su zapravo supstituirali brojeve 10, 11, 12 do 15. Dakle, umjesto 12 pišete C, umjesto 14 E i umjesto 13 D. I konačno čitate rezultat od dole prema gore i dobijete konačno rješenje ovog zadatka. Sada ćemo realni broj 147,75 pretvoriti u heksadekadski oblik. E kako to sad radimo? Razdvojit ćemo broj na cijeli dio i na njegov decimalni dio. Cijeli dio broja ćemo pretvoriti u heksadekadski oblik na isti način kako smo to radili na prethodnim slajdovima. Dakle, dijelimo sa bazom 16, zapisujemo pritom ostatke i konačan rezultat dobijemo tako da iščitamo ostatke od dolje prema gore. Dakle, 147 u dekadskom zapisu odgovara broju 9,3 u heksadekadskom zapisu. Sad ćemo riješiti decimalni dio broja i to tako da ćemo 0,75 množiti sa 16. Dakle, množimo sa decimalni dio množimo s bazom novog brojnog sustava. Rezultat množenja je 12,0. De facto ovdje možemo stati. Međutim, pokazat ćemo na ovom primjeru kako se nastavlja dalje za slučaj da nisu ove ljubičaste nule, nego da je tu, recimo da smo tu dobili 12,53. Dakle, u tom slučaju se uzme 0,53 pa se dalje to množi sa 16. Uglavnom, postupak množenja sa 16 se nastavlja dok ne dođemo do nule. Dakle, nulu smo pomnožili sa 16, dobili smo nulu i tu se sad zaustavljamo. Rezultat će se iščitati obrnuto od prethodnog slučaja, dakle od gore prema dolje. I pritom ovaj broj 12 treba prebaciti u C, zapisati ga odgovarajućom heksadekadskom znamenkom. Konačno rješenje glasi 147,75 u dekadskom brojnom sustavu odgovara broju 93C, dakle ova nula je nepotrebna, u heksadekadskom brojnom skupu. Binarni i heksadekadski brojevni sustavi u svijetu boja. Pa da vidimo na koji način su binarni heksadekadski brojevi povezani i kakve to ima veze sa svijetom boja. Ovdje možete vidjeti primjer 12-znamenkastog binarnog broja koji je ekvivalentan troznamenkastom heksadekadskom broju FFF. Heksadekadski binarni zapisi se koriste na primjer pri zapisu slike u računalu. Svaka slika u računalu se sastoji od piksela. Svaki piksel zabilježen je u obliku uređene trojke R, G i B, odnosno crvene, zelene i plave. Miješanjem osnovnih boja stvara se nova boja,
Primjerice, miješanjem ovakvog odnosa crvene, zelene i plave boje dobijemo boju čokolade. Vrijednost koju možemo odrediti za svaku boju kreće se od 0 do 255, a računalo zapisuje te podatke u binarnom obliku kakvog vidite na slajdu. Za prikaz boja koristi se i heksadekalski zapis D2691E odgovara heksadekalskom zapisu boje čokolade. Zašto heksadekalski zapis? Zato što je on ljudima pregledniji i kraći. Dakle, vidite koliko je zapravo komplicirano zapamtiti i zapisati binarni zapis u odnosu na heksadekalski zapis. Kako izvesti izravnu pretvorbu iz binarnog u heksadekalski brojevni sustav i obratno? Jedan način bi bio preko dekalskog brojevnog sustava i taj način se oslanja na prethodno riješene primjere. Međutim, mnogo je jednostavnije i brže uraditi izravnu pretvorbu, pa da vidimo kako ćemo to izvesti. U kojem su odnosu heksadekalski i binarni broj? Najveći jednoznamenkasti heksadekalski broj je F. A kako ga prikazati binarno? Očito je da vrijedi da je vrijednost F 1, 1, 1, 1. Dakle, da bismo mogli broj F prikazati, potrebne su nam 4 binarne znamenke. E sad, budući je to najveća znamenka u heksadekalskom brojnom sustavu, onda isto vrijedi za ostale znamenke heksadekalskog brojnog sustava. Dakle, zamjenjujemo ih sa binarnim ekvivalentima koji se sastoje od 4 znamenke. Za izravnu pretvorbu iz binarnog u heksadekalski brojni sustav i obrnuto, služit ćemo se tablicama koje se nalaze pred vama. Budući je 2 na četvrtu 16, a heksadekalski brojni sustav ima 16 znamenki, u binarnom brojnom sustavu koristimo tetrade, četveroznamenkaste ekvivalente. Svakoj znamenci heksadekalskog brojnog sustava, primjerice znamenka A, pridružen je binarni ekvivalent, primjerice 1010. Na koji način ćemo najlakše raspisati tablice koje se nalaze pred vama? Najprije ćete raspisati 8 nula i 8 jedinica u prvom stupcu binarnog sustava. Nakon toga ćemo prepoloviti, znači 4 nule, 4 jedinice, 4 nule, 4 jedinice. Zatim slijedu 2 nule, 2 jedinice, 2 nule, 2 jedinice i tako do kraja niza. I na posljedku 01, 01, 01 naizmjenično. U nastavku slijede zadaci kojima rješavamo problematiku izravne pretvorbe. Također je objašnjeni princip sljedbenika broja u heksadekalskom brojevnom sustavu. Slijede zadaci izravne pretvorbe iz binarnog u heksadekalski brojevni sustav i obratno. Nakratko zaustavite video lekciju, pripremite bilježnicu i olovku, skenirajte QR kod sa slajda ili upišite navedenu web adresu. Poslušajte i riješite zadatke koji se nalaze na navedenoj poveznici. Kada završite s rješavanjem svih zadataka, nastavite dalje s ovom video lekcijom. Krenimo sada u lov na heksadekalske brojeve. Istražimo gdje se sve u računalu upotrebljavaju heksadekalski brojevi. Zadavanje boja na mrežnim stranicama, adrese računala u mreži ili možda adrese memorijskih lokacija. Ili, recimo, bitovi za pohranu teksta. Nastavljamo proučavanje binarnih sustava, ovaj put sa slikama. Koncept je sljedeći. Razdvajanje slika na kvadrate ili piksele, koji se zatim mogu pojedinačno uključiti jedinica
ili isključiti 0 kako bi se dobila cijela slika. Piksel je riječ koja je kratica od element slike, a piksel ili točka predstavljaju najmanju osnovnu jedinicu od koje je slika sastavljena. Dakle, jedan ili više binarnih bitova preslikaju se na zaslon u obliku točkica u boji. Binarna znamenka može biti samo 0 ili 1, dakle može predstavljati samo jednu od dvije boje, ili crnu ili bijelu. Upotrebljavamo nulu za predstavljanje crne boje, odnosno jedinicu za predstavljanje bijele boje. Na primjer ove slike možemo pogledati zapis 1 0 1 0 1 0 1. Dakle, taj zapis daje 7 piksela u nizu i predstavljaju 4 bijele i 3 crne boje. Kako izgleda slika ako vidimo sadržaj memorije koji prikazuje lijevu polovicu slike? Kako izgleda zapis desne polovice slike? Što možemo zaključiti o zapisivanju crno-bijele slike? Koliko bitova trebamo za zapis jednog piksela? Kolika će biti veličina slike u bitovima? Razmislimo o sljedećem. Kako bismo crno-bijelu sliku veličine 8x8 piksela mogli zapisati u memoriji računala? Pretpostavimo da su memorijski registri duljine 8 bitova. Zaustavite na trenutak video i nacrtajte sliku sa slajda u bilježnici. Potom nastavite s video lekcijom, a za domaći rad razmislite i pokušajte zapisati kako bi trebao izgledati zapis ove slike u memoriji računala i da li utječe odabir modela na veličinu datoteke. Podijelite svoje rezultate na online obrazac u virtualnoj učionici svog razreda te ih međusobno prokomentirajte. Želimo li predstaviti širi raspon boja, moramo spojiti više binarnih bitova. 4 boje mogu se predstaviti sa samo 2 binarna bita. Broj mogućih nijansi definiran je dubinom boje. S 3 znamenke postoji 8 mogućih vrijednosti, od 0, 0, 0 do 1, 1, 1. Te se vrijednosti mogu preslikati u 2 na treću, odnosno 8 mogućih boja. Na ovim fotografijama imamo raspon od 4 bita boja, dakle 16 boja, gdje je najlošija rezolucija, odnosno najmanje piksela, pa sve do 24 bitne boje, odnosno 16.777.216 nijansi boja. Ova interaktivna web stranica, čiji ćete link dobiti u nastavku, omogućuje vam zoomiranje slike kako biste vidjeli piksele koji se koriste za njeno predstavljanje. Ako zoomirate dovoljno daleko, web stranica će vam pokazati crveno, zeleno, plave vrijednosti za svaki piksel. Suvremeni računalni sustavi dodijelili su 8 binarnih bitova svakoj crvenoj, zelenoj i plavoj vrijednosti, omogućavajući tako da svaka varira od 0 do 255. 0 je bez crvene, 255 je maksimalno crvena i svega između. I to daje preko 16 milijuna mogućih boja. Na ovoj slici je prikaz crvene, zelene i red, green and blue, znači crvene, zelene i plave boje u decimalnom zapisu, a na ovoj slici je taj isti prikaz u heksadekadskom zapisu, s tim da na ovoj slici vidite i heksadekadski zapis koji je povezan baš s bojama red, green i blue. Zaustavite sada video lekciju, skenirajte QR kod sa slajda ili upišite navedenu web adresu kako biste mogli pristupiti ovoj web stranici i samostalno istražiti slike i njihove boje. Želim vam puno uspjeha u daljem radu. Lijepi pozdrav svima, do sljedećeg gledanja.